Dobro večer, poštovani gledatelji. 90. godina smo dobili slobodnu Hrvatsku državu. Međutim, je li ona baš tako slobodna kao što nam se od onda pa do dana današnjih čini? U večerašnjoj emisiji ćemo na tu temu porazgovarati. Sa nama u studiju večera su odvjetnik Željko Olujić i bivši politički emigrant gospodin Nikola Štedul. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vam i vašim gledateljima. Htio bih samo pozdraviti gledatelje Osječke televizije, slušatelje Kro Radio Sidnija koji nas također budu pratili na svojim frekvencijama. Gospodine Olujiću, hrvatski narod je 90. izabrao onu političku opciju koja je znala usmjeriti politička zbivanja u pravcu stvaranja neovisnosti. Kasnije je došlo do rata. Isto tako taj politička opcija, odnosno HDZ, znala izvojevati pobjedu u ratu. I tad smo zaista pomislili, evo, mi smo sad konačno slobodni, svoji na svome. Međutim, dok se taj rat događao, dok se to oslobađanje sprovodilo u djelo, tu su se događale neke druge igre koje su zapravo one okove koji su postojali cijelo vrijeme Jugoslavije, dakle ti nekakvi tajni agenturski, postkomunistički, ko sudba i tako da je sva ta neka nomenklatura bivšeg sustava je gradila jednu konstrukciju koja čini mi se do dana današnjih živi. Pa što vi kažete na tu tezu? Gledajte, prije svega valja razlikovati, dobro ste rekli, ta struktura koja je postojala u komunističkoj Jugoslaviji od 45. pa nadalje, pa zapravo i od 1942. kad se je već počela stvarati ta tajna služba zadužena za likvidaciju nepoćudnih, prije svega Hrvata, a protezalo se sve do 1990. godina. Imao sam tu sreću da sam prvi demokratski izabrani državni odvjetnik Republike Hrvatske, pa sam naravno bio i upoznat sa određenim tajnama koje danas sa distance od 25 godina o njima već mogu na određen način progovoriti. Prije svega, ja kad sam postao državni odvjetnik, naime, rekao sam predsjedniku Tuđmanu da ću se prihvatiti te službe, ali pod određenim uvjetom da budem samostalan. I kad smo oformili novo državno odvjetništvo, da tako kažem, na Vrhovnom državnom vijeću, u nekoliko navrata sam tražio da se ide sa svom brojem službenih i neslužbenih udbaša, da se ide u javnost. Ljudi su mi u Vrhovnom državnom vijeću, prije svega gospodin Manolić, se tome protivio, s time da su dali jedan argumentiran razlog, znate, budimo pošteni, rečeno je, mi idemo u rat, mi ćemo biti napadnuti od Srbije. Ako razotkrijemo tu mrežu, to nas može koštati, može nam obrambeni mehanizam biti slabiji. Nije sad vrijeme, Željko, za to, doći će vrijeme. I tako su ti, da tako kažem, udbaši koji su bili zavučeni u mišje rupe, s vremenom su postajali agresivniji i izlazili iz tih mišjih rupa da bi praktički ušli u sve pore društvenog života u Hrvatskoj, o čemu može biti govora nešto kasnije kad budem razradio, jer bavio sam se posebno razradbom i strukturom tih tajnih službi od 1945. na ovamo, a prijelomna godina je bila 1966. kad se Tito obračunao sa Rankovićem i ustrojio službe na sebi prikladan način. Dakle, ono što hoću reći, nazočni su oni i danas u društvenom životu itekako, ali ne više, znate, da nastupaju institucionalno, jer institucije više te ne postoje, ali funkcioniraju besprijekorno, to tim više što su kompletno narodno blago, narodni novac preuzeli u svoje ruke, a i to ću argumentirati kako i zašto. Evo, stanimo sad tu trenutak. Gospodin Štedul, dugi 70. i 80. godina tvrde, teške, stravične emigracije koje ste proživjeli, zapravo cijelo vrijeme se je trebalo osvrtati iza leđa da li je li vam netko za petama, a na kraju krajeva i kruna svega takve jedne metodologije bila je 1988. godine kad je tajna jugoslavenska policija u vas ispalila 5 hitaca. Čudom Božim ste ostali živi. Znači, dobro ste osjetili metodu
jugoslavijske tajne policije u vrijeme emigracije. Dakle, ti 70. i 80. godina, zacijelo ne postoji osoba koja bi to mogla slikovitije opisati nego vi. Kada usporedite vrijeme to, 70. i 80. godine, s ovim današnjim, da li prepoznajete sličnost ili je danas nešto potpuno drugačije kada bi usporedili upravo o čemu sada pokušamo pričati, o tim nekakvim preživjelim jugoslavijskim komunističkim kadrovima i u strukturama današnje države? Pa razlika je jedino u tome što su tada radili u ime Jugoslavije, danas rade to Bože u ime Hrvatske. Jer ostali su manje više na svim ključnim pozicijama. Kako ih možete detektirati, recimo? Kako ih prepoznajete? Pa prepoznaje se po njihovim reakcijama u politici i općenito u državnim službama, u gospodarstvu. To se može prepoznati jer ti ljudi su još uvijek. Ja ne bih želio reći da nitko nije mogao kroz taj proces demokratizacije i to postati uvjerljivo na hrvatskoj strani. Ali oni ne mogu izići iz svojih mentalnih sklopova. Oni su još uvijek ostali to što jesu. Tako da, lako je prepoznati zato što smo imali puno iskustva vani na koji se oni način ponašaju. Tako da. Danas kad gledate Minhenski proces, suđenje Josipu Perkoviću i Zdravku Mustaču, vi te ljude pamtite iz, recimo, 80. godina, iz nekih drugih situacija, ne? Da. Kada, dakle, vidite to suđenje koje danas traje u Minhenu i kada se sjetite svih tih nekih događaja, koji bi bio vaš komentar, recimo, tog suđenja? Pa imaju oni jednu matricu kako se branio na takvim suđenjima. Recimo, vrlo je slično bilo suđenje u Škotskoj kad je atentator bio odgovarao za pokušaj ubojstva na mene. Isto slično kao što ovi sada rade. Sinačić, jel? Vinko Sinačić, 1988. Jel? Tako je. Vrlo sličan način, kao valjda prolaze kroz istu školu. Nakon, ako ih netko slučajno uvati, da onda mogu postaviti sličnu obranu. A radi se o tome da onda pokušaju najprije apsolutno degradirati onoga protiv koga se moraju braniti, kao što se sada, recimo, u Njemačkoj pokuša degradirati i čak i njemačko pravosuđe i njemačku tajne službe i sve moguće i njemačku politiku, a naravno one koji dolaze tamo kao svjedoci, da se njih potpuno karakterno uništi, samo što im to tamo ne ide baš tako lako. Da. Dakle, oni koji su sa fantomkama, sa pištoljima se obračunavali sa našim ljudima u inozemstvu, o tome najbolje svjedoči Nikola. I gospodinu Nikoli Štedulu i gospodinu Vukušiću valja zahvaliti na onome što razotkrivaju kako i na koji način je 60 naših ljudi samo na području Njemačke ubijeno i likvidirano od strane tajne službe bivše Jugoslavije. Ali da se sad vratim na ono kako, zašto je to uopće bilo moguće i otkud sredstva i kako i na koji način su oni uopće djelovali. Pazite, nakon razlaza, dakle, sa Rankovićem, Tito osobno nadgleda osnivanje Uprave bezbednosti Saveznog sekretarijata za narodnu obranu, Uprave bezbednosti Saveznog sekretarijata za unutarnje poslove, kao i Saveznog sekretarijata za unutarnje poslove, znači vanjske poslove, unutarnje poslove i za narodnu obranu. Sve su to savezne službe direktno podčinjene Josipu Brozu Titu. Da bi, što se tiče UDBA, ono što zovemo kolokvijalno UDBA, Savezni sekretarijat za unutarnje poslove, Tito je dopustio da se osnuju takozvane republičke UDBA.
U Sloveniji je to bila služba varnosti, bezbednosti u Srbiji. U Hrvatskoj se zvala služba državne sigurnosti. Ta služba, dakle, bila kome podređena, nije hijerarhijski bila podređena kao što danas pokušavaju braneći se zapravo udbaši koji sudjeluju u javnom životu u Hrvatskoj, tvrdeći da je zato bio kriv Beograd. Ne, to je bila republička udba koja je bila podređena kome? Komunističkoj partiji, Savezu komunista Hrvatske, koja je dakle kontrolirala i davala naređenja kako i na koji način da se izvrše likvidacije u inozemstvu. I da samo još kažem to, da sve te tri službe koje je Tito organizirao nakon 66. djelovale su i u inozemstvu i u Jugoslaviji. Sa potpunom kontrolom kako Josipa Broza dok je bio živ, tako i komunističke partije nakon toga. Sad ćemo pogledati jedan insert snimljen negde početkom 70. godina. Švedska televizija to snimala. To je Hrvatski oslobodilački pokret. Jedan njihov klub u, nisam siguran, je li Štokholm. Pa uzeo sam taj kratki insert samo da vidite kako je izgledalo to, dakle, među emigracijom, hrvatskom emigracijom 70. godina, kako su bile razmišljanja, koji su bili politički stavovi i koliko je zapravo taj jedan strah od prisutnosti i prijetnje udbe zapravo cijelo vrijeme lebdio unutar razgovora. Pa molim, režiju prilog emigranti. Varfer vi Kroatene, kanite fosin Egeland, si vše steli nebu. Folk i Vietnam, alla hjälpa dem. Varför de kan inte hjälpa oss kroater? Har ni inget politiskt program då? Nej. Personligen jag är vänsterorienterad. Ändå Jugoslaviska riksförbundet, om jag sympatiserar med Jugoslaviska riksförbundet här i Sverige, de säger att det är ustasha. De anklagar alla som är inte jugoslaver att de är ustasha och att de är nazister. Finns ustasha? Ustasha existerar inte längre. Finns det motståndsgrupper? Det är klart. Vi är alla övertygade om det finns underjordisk rörelse som är mycket stark där nere. Den underjordisk rörelse som jag känner till personligen är mera vänsterorienterade och det är kroatiska socialister. Klubben, har den fotat? Ja, med bomber. Det är någon skadad? Nej, ingen svår skada. Det var bara materialskada. Vem bombade er klubb? Ja, det bombade jugoslaviska agent. Men imorgon, om det visar sig, om vi får någon tillfälle, liksom andra folket runt om i världen, att kämpa med vapen i händerna. Det är inte vi som är utomlands som ska befria Kroatien. Det är kroatiska folket som är där nere som ska befria Kroatien. Ja, för ett par veckor sedan dödades min bästa vän i Göteborg. Och i senaste två år har jugoslaviska polisen mördat 32 kroater, 16 kidnappat och några svårt sårade. De är fortfarande invalider. Da, danas to izgleda kao neka druga planeta. Gospodin Štedl, prepoznali ste neke, jel? Je, jednog od dvojica. To je, u to vrijeme Švedska je bila onako dosta zanimljiva hrvatskim emigrantima, jel? Pa tamo je bilo dosta mladih ljudi, emigranata, koji su došli tamo baš ono, prije, početkom 70. i prije malo toga. I naravno oni su se organizirali u dvije, tri grupe. Jedni su bili Seljačka stranka, jedni su bili HOP, Hrvatski oslobodilački pokret, i jedan možda najveći, najjači dio su bili Hrvatski narodni otpor. Kad smo malo čas spominjali Perkovića, Mustača, što vi znate, kad ste prvi put čuli za njih i na koji način ih, recimo, poznajete iz tog razdoblja? Pa ja sam čuo za njih, naravno, kroz novine tamo, kad smo u emigraciji dobivali informacije o njima, ko što radi. Pratili smo to što se ovdje događa, smjene u hijerarhiji njihovo i tako dalje. Ali osim toga nije ništa drugo, nismo posebno o njima znali. Ja sam više saznao o Perkoviću i Mustaču kad sam došao ovamo odmah. Gospodin Ulić, zašto je tolika fama stvorena cijela hrvatska vlada, dio pravosuđa, digli su se na noge,
ne bili pod bilo kojom cijenom obranili Perkovića i Mustača da oni eto ne odu u Njemačku i ne izađu pred sud i tamo dokažu svoju nevinost. Da, ne, to je, pazite, to je učinjena jedan tako golem napor hrvatskih vlasti koje obnašaju momentalno vlast u Hrvatskoj, da se njih zadrži, da je to zapravo postalo na određen način čak i smiješno. Jer je pravno neargumentirano, jer to dvoje ljudi odgovaraju, postoji osnovana sumnja, oni odgovaraju za kaznena djela koja su počinjena na području Njemačke. Prema tome, ono s čime se je služio Milanović i odvjetnik od Perkovića, koji je kretensku izjavu dao na televiziji da će u slučaju izručenja Perkovića i Mustača, da će i Englezi moći recimo voditi kazneni postupak protiv ljudi koji su eventualno neko kazneno djelo učinili u Hrvatskoj, je kretenizam. Zato jer oni odgovaraju za kaznena djela koje su učinili u Njemačkoj. E sad kad tome pridodate da je to odmah sutradan Milanović prihvatio i počeo također trubiti na taj način i koje su sve i diplomatske i da tako kažem i tajne javni trud uložili da ih se ne izruči, ukazuje zapravo da je ta udbaška struktura itekako nazočna u hrvatskom javnom životu. Ja ne tvrdim niti da je jedan, niti da drugi da su oni službeni udbaši, ali poluslužbeni jesu. Ali se pitam kako to da ti ljudi... Kako mislite, službeni, poluslužbeni, šta? Da ti ljudi znajući da je od 1942. kada je osnovana ta služba, pa do 1990. da su desetine i desetine tisuća Hrvata pobijeni, kako je moguće da brane jednu takvu zločinačku strukturu koju su pripadali gospoda Mustač i Perković. Ja ne tvrdim, sud je tu taj da utvrdi da li su oni krivi za kazneno djelo koje im se stavljaju na teret, ali u svakom slučaju, ako su čiste savjesti, onda nema razloga da ne idu na sud da dokažu apsurdnost teza kako oni to navode da nisu krivi za kaznena djela koja im se stavljaju na teret. Dobro, ali nije dvojbena njihova pozicioniranost unutar strukture, unutar hijerarhije tih službi sigurnosti za vrijeme bivše Jugoslavije. Dakle, oni kolokvijalno ulaze u taj prostor. Nedvojbena je, Mustač je bio na čelu savezne, ono što sam govorio, savezne UDBA, a Perković je radio u ovoj službi državne sigurnosti Hrvatske, je bio na njezinom čelu i zaslužan za zapravo odgovoran upravo za političku emigraciju. Ste ga bih htjeli komentirati? Ja sam samo htio dodatno ovo što je Željković rekao. Naime, taj postupak oko Perkovića i Mustača, taj Lex Perković, takozvani, to je možda najbolji pokazatelj u jednom drugom smjeru, da se naše pravosuđe skoro nikako nije reformiralo. Da se nije nikako prilagodilo novim uvjetima. Da tu ima toliko ljudi u njemu koji brane da se krene u jedan moderniji i prihvatljiviji sustav pravosuđa, da su bili čak i politika cijela bila organizirana o tomu, da se jednostavno ne krene tim putem. Jer što je tu bilo? Jednostavno se tražilo da oni odu tamo i da se tamo ustanovi jesu li oni bili za nešto krivi ili nisu. Da. Sad imamo slučaj na sudu u Minhenu da izlazi u javnost, izlaze iskazi svjedoka dviju žena koje su poznaće, čini mi se da imam takve gospođe Jelene Vitezice i Marije Rodrikesta, koji kažu kako im je DORH u Rijeci prijetio oko iskaza. Ne? E sad, u vrijeme 70. i 80. godina to se rješavalo likvidacijom. Ne? Recite, pošto ste sami bili meta jedne takve likvidacije, koliko je bilo komplicirano likvidirati nekoga tih 80. recimo godina? Što je sve trebalo učiniti da bi se nekoga uspješno likvidiralo? Pa bilo je manje komplicirano nego što se to čini. Zato što su i tamošnje službe, koliko god mi to sada idealizirali da je Zapad ovakav ili onakav. Da su i njihove službe bili na strani čuvanja Jugoslavije. To je značilo da su naši, recimo, osobito u Njemačkoj, UDBA tamo imala manje više slobode ruke loviti one koje su smatrali da su im problematični.
Znači, mogli su slobodno ubiti i biti sigurni da ih policija da, lokalna znači, neće... Da, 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 neće biti uhvaćeni. Kako se onda dogodilo da je Sindačić uhvaćen? Zato što je Škotska nešto sasvim drugo. Da je to bilo možda u Engleskoj, možda bi on pobjegao. Škotska je, međutim, nešto... Oni imaju svoje posebno pravosuđe i policiju. To nije... To, oni jesu dio Britanije, ali imaju svoje posebno pravosuđe. Što vi kažete, gospodine Olović, na ovu situaciju da izlaze dakle, na vidjelo podaci da DORH u Rijeci nekakve prijetnje, navodno, dakle, ako je po iskazima ovih svjedokinja. Što, o čemu se tu radi? Gledajte, možete to rastumačiti? Tu je odigrana jedna opet perfidna, ali istovremeno i prozirna igra. Podnijeta je kaznena prijava protiv za lažno svjedočenje gospodina Vinka Sindičića, od likvidatora i egzekutora i čovjeka koji je pokušao ubiti vašeg gosta, gospodina Nikolu Štedula. I protiv njega je podnijeta prijava radi davanja lažnog iskaza od strane obrane, Perkovićeve obrane. I s obzirom da je taj Sindičić navodno živi na području Rijeke, onda je i nadležan Riječko državno odvjetništvo. I šta sad radi Riječko državno odvjetništvo i kako i na koji način se opet kola hrvatskog pravosuđa stavljaju isključivo u službu Perkovića i Mustača. Pozivaju se svjedokinje koje su bile nazočne razgovoru Sindičića i Perkovića i prijeti im se da ukoliko odu na sud u Minhen, da će snositi konsekvence, odnosno da će se protiv njih voditi kazneni postupak u Hrvatskoj. Žene su se preplašile i o tome obavijestili njemački sud. Njemački sud u Minhenu, kada je to čuo, posebno je dao da se to sve skupa ispita i ukoliko i ta blamaža bude otkrivena, a bit će otkrivena jer je sve vrlo prozirno vođeno, po svojoj prilici će uslijediti daljnje konsekvence u odnosu na Hrvatsku kao državu. Jer ne zaboravite, državno odvjetništvo je državni organ progona u Republici Hrvatskoj. Nisu oni bilo tko. I kad vi sa autoritetom državnog odvjetništva prijetite svjedoku, onda je to vrlo teško kazneno djelo zloporabe službenog položaja zamjenika državnog odvjetnika. Da li je gospodin Cvitan u tom pravcu nešto poduzeo, ja to u ovom trenutku ne znam. Nije priopćeno ništa tako u javnost, ali to će biti dodatna blamaža hrvatske vlasti. Uostalom, kao što se je ukazalo kakvu su bitku, da tako kažem, kakav su trud uložili bivši predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović i Milanović da ne dođe do izruke Mustača i Perkovića, premda su znali da u to vrijeme Hrvatska mora poštivati zakone Europske unije koje je Hrvatska punopravni član. Što vi mislite, zašto su i Josipović, znači tadašnji predsjednik države i predsjednik vlade Milanović, dali svim silama se pokušali, su se protivili, dakle, i pokušali svim silama spriječiti izručenje Perkovića i Mustača? Pa, ja nisam siguran više da li to oni rade iz uvjerenja, uvjerenja da su radili ono što su tada radili iz dobrih razloga ili su pod ucjenom. Ja mislim možda da je više ovo drugo. Ucjenom koga, primjerice? Vi to od Beograda. I stranih službi, ne? Mislite da znači nekakav beogradski centar moći? Tko u Beogradu bi mogu ucijeniti? Imaju informacije o njegovim roditeljima. Čim roditeljima? Od Josipovića. Od Josipovića. Da. I ja mislim da je to imao. A zašto bi Beogradu bilo stalo da Mustač i Perković ne završe na sudu u Minhenu? Možda nisu znali kako će se tamo stvari odvijati, da li će oni tamo iznositi neke stvari koje bi njih tamo još implicirale u Beogradu u odnosu na službe u kojima su naravno i oni bili glavni akteri. Znači to izgleda kao da bi se moglo odmotati daleko veće klupko nego što je zapravo slučaj njih dvojice. Možda bi se moglo odmotati, još se nije odmotalo, ali postoji mogućnost da hoće. Ali, na primjer, ovo kako se naše pravosuđe nije uopće pomaknulo od onda, ja sam protiv Perkovića napravio krivičnu prijavu 99. prošlog stoljeća.
Ali, naravno, onda nakon 10 godina su mi odgovorili iz našeg pravosuđa, odnosno od našeg javnog državnog odvjetnika, da nemaju dokaza. A za što ste ga... Nakon 10 godina su dali to. A vi ste podnijeli prijavu za što? Pa da je on bio organizator... Organizator pokušaja ubojstva. Da, da. A protiv Vinka Sidića sam... vodim postupak od 1994. Još nije završen. Onda morate znati kakav je to proces. Dobro, Vinko Sindačić je odležao, jel? Nekakvih... Ne, ja sam njega tužio ovdje za odštetu. Da, to je. I sud je trajao tamo negdje do 1999. Onda su sud je ipak odlučio ovdje, treba to reći. Znači, da, reći da je on kriv i da treba snosi neke konsekvence i da će biti ovrha na njegovu kuću. Šta? Znači, ta ovrha još traje. Znači, vi imate sumnje ili nekakve indikacije koje upućuju na to da je Josip Perković dao naredbu Vinku Sindačiću da vas ubije? Da, ne samo sumnje, nego imam podatke. Kakve podatke imate, možete nam reći? Pa imam svjedoke, imam pisma, imam dokaze, ne? Koje naš sud uopće nije htio uzeti u obzir. U kojima se dakle vidi da Josip Perković daje naredbu? On je dao, ne da je on dao naredbu, nego je on bio, recimo, jedno pismo koje kaže, u kojem se vidi da on daje instrukcije Sindičiću u Škotskoj kako će se braniti na prizivnom sudu. A zašto su vas htjeli likvidirati? Što ste vi smetali 88. godine jugoslavenskim ili hrvatskim vlastima? A ja još uvijek tražim taj razlog. Ima tu dosta raznih mogućnosti. Koliko su platili vi za vaše ubojstvo? Koliko je koštala vaša glava? Koliko su vas procijenili? Ne znam, on je nešto tražio tamo, neko 100-200 tisuća maraka, mislim. 100-200 tisuća maraka? On je potraživao to od ovoga, od Perkovića, zapravo. Je li dobio? To je bilo jako zapetljano. On je tražio one hotele na Visu preko onoga što je bio tada predsjednik u Republici. Kako je zvao onaj... Vi ste u vrijeme privatizacije hotela? Ne, nego za vrijeme Jugoslavije. Onaj koji je bio predsjednik republički u doba kad je... Sindičić išao tamo. Gaži. Pavle Gaži? Ne, nego onaj dolje iz Slavonskog Broda negdje. Da. Što je bio... Nije bitno, dobro. Gospodin Lučić, kako je to zapravo državno odvjetništvo, odnosno županijsko državno odvjetništvo u Rijeci, koje prijeti? Mislim da je to protuzakonito, da oni nemaju pravo prijetiti nekome, svjedoku. Ne? To je prvo. Drugo, kako je to državno odvjetništvo koje se stavlja u službu jednog odvjetnika koji brani optužene u nekoj drugoj zemlji? Ne? Kako je to državno? Kako objasniti? Kako karakterizirati tako državno odvjetništvo? Jedino tako, ovo što je na određen način spomenuo i gospodin Nikola, njihova infiltracija UDBA-inih službenih i poluslužbenih ljudi u pravosudne, policijske i ostale strukture u hrvatskom društvu. Jer ne može mi nitko reći, ja sam bio na čelu državnog odvjetništva, da nešto može baš samostalno raditi riječki državni odvjetnik, odnosno njegov zamjenik. To je subordinirana organizacija na čijem je čelu glavni državni odvjetnik koji je odgovoran za cijelu strukturu državnog odvjetništva. Prema tome, ako je nešto pogriješeno, ako učinjen nekakav grijeh, ako je učinjeno kazneno djelo od strane zamjenika državnog odvjetnika u Rijeci, onda na čelu objektivne odgovornosti za to odgovara i glavni državni odvjetnik. Glavni državni odvjetnik je promijenjen, sada je to gospodin Cvitan. Kako i na koji način on vodi tu organizaciju, mi još zapravo ne znamo u ovom trenutku, budimo pošteni i objektivni do kraja. Ali je činjenica da se dešavaju anomalije koje se ne bi smjele dešavati u zemlji koja tendira da bude pravna država i koja je na koncu konca i članica Europske unije. A ovo što govorimo
o kako i na koji način su oni, da tako kažem, inkorporirani u sve pore društvenog života. Evo vam jedan primjer. Ja kad sam bio državni odvjetnik, predsjednik Tuđman me jednom prilikom pozvao i dao mi je nešto što je bilo vrlo interesantno, a to je bio jedan veliki, jedan blistavi ugovor formata većeg jelovnika u koži i zlatovezu, koji je sadržavao jedno stotinjak stranica na hrvatskom, engleskom i francuskom jeziku. I to je bila nekakva udruga viteza Malteškog križa koja je Hrvatskoj nudila, zamislite, 1991. godine, 2 milijarde dolara kredita sa 1% kamata godišnje s počekom od 5 godina. I plus da je moguće i da taj kredit nikad ne vratimo. Ja sam analizirao taj ugovor i utvrdio sljedeće. Da su oni tražili zapravo 4% učešća od tih 2 milijarde dolara i da se taj transfer novca izvrši negdje u Milanu. To je meni sve skupa bilo sumnjivo i rekao sam predsjedniku, to je podvala. To netko iz struktura UDBA-e koja je nazočna u Hrvatskoj državi, nam pokušava plasirati kako bi nas kompromitirala. I predsjednik to nije prihvatio, odnosno rekao sam predsjedniku, idemo to provjeriti putem obavještajne službe Vatikana. Neka kardinal Kuharić provjeri u obavještajnoj službi kod Svetoga Oca da li postoji taj malteški red, taj malteški križ, to uopće ne postoji. Mi bi bili izvrnuti ruglu i kompromitaciji. Ista je stvar bila i sa Seusovim blagom. Pazite, meni se plasira jedna činjenica sa izvjesnim gospodinom Goranom Štrokom, kojeg ja poznajem unazad 30-40 godina, za to Seusovo blago. I odmah sam rekao da mi je sve to sumljivo. Međutim, nije prihvaćena ta moja inicijativa. Išlo se na sud u London, izgubili smo 10 milijuna funti sudskih troškova. Šta vam hoću reći? Podvale su činjene. I oni su vam nazočni praktički bili u cijelom, ne samo gospodarskom, već i političkom i javnom životu. Kako u gospodarskom? Evo, reći ću vam. To je i na određen način razotkrio u svojoj knjizi Kavčić, bivši šef slovenske UDBA-e, koji je otvoreno rekao da su oni švercali i postavljali, da je UDBA postavljala ljude na najznačajnija mjesta gospodarskih subjekata u Sloveniji, a tako je bilo i u Hrvatskoj. Nije Hrvatska bila nešto posebno. I da se otvoreni šverc radio. UDBA je, recimo, prevozila robu iz inozemstva u Hrvatsku, nije plaćala carinu i bogatila se, i taj novac je plasiran natrag u inozemstvo da bi nakon 90-ih opran ulazio u Hrvatsku. Tako da vi danas imate situaciju da hrvatskim gospodarstvom gospodare ljudi koji su pokrali hrvatski narodni novac. To je tek jedan dijelić. Da. Trebamo otvoriti pitanje menadžerskih kredita. Tu ulazimo zapravo u onu bit, onaj najveći, najraskošniji kolač hrvatskog bogatstva koji je 93. i 94. godine prešao ruke oni koji su dobili te kredite, a to su bili uglavnom komunistički direktori. Međutim, prije ćemo pogledati jednu kratku propagandnu poruku. Sretan i blagoslovljen Uskrs želim vam Prvo plinarsko društvo. Vaša prirodna energija. Dakle, 93. 94. godina oko 400 menadžerskih kredita je podijeljeno po određenom čudnom ključu ljudima koji su uglavnom bili unutar struktura objekata, odnosno firmi na koje su se ti krediti odnosili, odnosno za koje su bili davani. Točan popis se je navodno krio u Hrvatskoj narodnoj banci. Jedan dio medija je to nešto otvarao tamo sredinom 90. Međutim, zapravo cijela ta privatizacija se dogodila iza leđa ratnih zbivanja. Cijelo vrijeme se govore da su to nekakvi HDZ-ovski tajkuni, međutim, od svih tih HDZ-ovskih tajkuna, ja nisam siguran možemo li mi makar jednog HDZ-ovog
tajkuna danas nabrojiti koji spada u tih 400 nositelja tih menadžerskih kredita koji zapravo su, jer princip je bio taj da zalog za kredit bude ono što se kasnije kupuje. Ne, imate situaciju, to najmanje ima veze sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Kad se napravi analiza, onda se vrlo brzo vidi tko raspolaže sa hrvatskim narodnim bogatstvom. Ali ovo što ste rekli, menadžerski krediti, pa naravno, a tko je bio na čelu tih tvrtki, tih giganata? Opet ljudi koji su bili postavljani od UDBA-e. I onda su oni uzimali menadžerske kredite, dobivali su ih, stavljali su u zalog firme koje su postali vlasnici u bescjenje, da bi na kraju kroz taj protok novca postali multimilioneri. To nisu nikakvi gospodarstvenici koji stvaraju višak vrijednosti, koji služe u hrvatskom narodnom dobru i stvaraju hrvatski narodni novac, ne i hrvatsko nacionalno bogatstvo. To su ljudi koji su opljačkali Hrvatsku. I zato, ali ta pljačka nije započela, znate, stvaranjem Hrvatske države. Započela ona prije sa Markovićevim zakonima od 1988. Interesantno je nešto da to nije obuhvaćeno zastarom za ratno profiterstvo što je Ivo Josipović zajedno sa SDP-om plasirao kao zakon. Naime, ako bi se gledalo konsekventno, onda je to trebalo protegnuti i na slučajeve privatizacije koje je započela u vrijeme Markovića. Sada ćemo pogledati jedan kratki prilog da se malo prisjetimo. Recimo 70, ne znam, prva ili druga godina sjednica Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, da vidimo neke od očeva danas uglednih poznatih poduzetnika i političara, neke od njih, ali bojica su svakako prije svega poduzetnici. Molim, režija, prilog, komunistički tajkuni. Imamo tendenciju opadanja mlađih individualnih poljoprivrednih proizvođača u Savezu komunista, tako da njih ima slovom i brojem svega 1700 u Hrvatskoj, što je negdje 0,8% od ukupnog članstva. Mi možemo na svjetsko tržište jedino uz dotaciju društva. A situacija je, drugovi, takova da bi Centralni komitet Hrvatske i jasno Konferencija Saveza komunista Jugoslavije nad ovom činjenicom trebali ozbiljnije da se pozabave, jer doticanje kapitala da se ulaže u optimalne kapacitete nema i mi umjesto da napredujemo, mi nazadujemo. Oho, zanimljivo je ovo, jel? Kada vidimo ko su bili, dakle, očevi naših današnjih velmoža hrvatskih. Da. Ja sam u ono doba kad je počela privatizacija, 1991. razgovarao sa predsjednikom Tuđmanom tada u vezi toga. I dao sam mu prijedlog da se sa privatizacijom potpuno prestane dok ne završi rat. A to bi zdjelo 95. kasnije. Onda je on se složio s tim da bi to možda bilo dobro, ali kaže, prigovarat će nam, kaže, da pokušavamo zaustaviti proces demokratizacije i privatizacije i toga svega skupa. Međutim, tada je bio ministar gospodarstva, profesor Babić, ja mislim. On je dao ostavku zbog toga, jer je vidio već tada da su zakoni napravljeni tako da se upravo to cijelo vlasništvo, državno ili tadašnje društveno vlasništvo, prenese na te udbaške strukture. A to sam i ja govorio. Ja mislim da je to i predsjednik znao, da je shvaćao to, ali mislim da je on bio u poziciji procijeni da on ne može drugo nego to. Ali moram nešto istine radi reći. Znate, predsjednik Tuđman je bio državnik, ali nije bio gospodarstvenik. On u gospodarstvu nije puno znao. On nije znao razlikovati 100 maraka od 10 maraka. Uistinu, jednostavno nije bio, gospodarstvo nije bilo njemu u interesu. Da. On je bio preokupiran stvaranjem Hrvatske države. Od trenutka kada izlazi iz komunističke partije, kada je bio osuđen od strane komunizma 1971. i 1981. kada sam ga ja imao čast braniti. Dakle, a to je zanimljivo, pazite, govorilo sam da
200 Tuđmanovih obitelji koji vladaju. Dakle, ali to je izvađeno iz konteksta. Ne. Međutim, da li postoji jedan jedini, ako bi išli danas nabrajati te tajkune, dakle, ne znam, pogledamo Forbesovu listu prvih 50 najbogatijih Hrvata, ima li jedan koji bi spadao tu nekakvu Tuđmanovu, HDZ-ovsku ne, i tako nema, dalje? Nema niti jedan. Rađene su analize i nema niti jednog. Da pače, sve su manje više iz bivše struktura Saveza komunista Hrvatske, Saveza komunista Jugoslavije, iz udbaških struktura, bilo udbaši osobno ili njihovi potomci. Tu je jedan kontinuitet napravljen, znate, jer su oni na određen način, budimo do kraja jasni, i imali priliku se i školovati i živjeti privilegiranim životom za razliku od nas svih ostalih koji nismo bili povlašteni i nismo predstavljali tu tadašnju političku elitu. Niti mi, niti naši roditelji. Gospodin Štedl, kako vama danas to izgleda sa... Kad ono, prođete su zadnjih, recimo, 30-40 godina svog života, za neka ideale ste tada bili spremni čak i glavu položiti, ne? Pa je onda srce proradilo, država se krenula stvarati, rat je bio, u ratu smo pobjedili. Da. I onda nakon toga događa se ovakav obrat kao nekakva noćna mora zacijelo u vašim nekakvom perspektivi kad to promatrate. Pa dobro, u početku sam ja zbilja iskreno očekivao da će dio toga biti tako kako je. Jer ipak su oni bili u poziciji da preuzmu dobar dio vlasti. Ali sam mislio da će biti ipak malo bolje organizirana reforma, da će doći do promjena na jedan brži način. Ja sam nekada 1992. tamo treće pisao da će biti lako napraviti tranziciju u jednom formalnom smislu instituciji i to sve skupa, da će biti mentalna tranzicija daleko teža i duža. A koliko je izgledao taj vaš idealizam 70. godina? Pogledat ćemo samo i vidjet ćemo jedan kratki insert. Naime, 70. ili 71. godine dva hrvatska emigranta su ubili jugoslavenskog ambasadora u Štokholmu, Vladimira Rolovića. Ne? Mm-hmm. Rolović je bio poznat, to je bio nekakav partizanski killer tamo, Kočevski rog i tako dalje. Njegova gangsterologija ima onako jednu dugačku genealogiju. On je bio poslan da u Švedskoj malo, kako bih rekao, smanji taj broj ono hrvatske revolucionarne emigracije. Oni su otišli, bi došlo do nekog revolveraškog malo potezanja. Barišić je bio brži, Rolović je stradao. Međutim, ono što je zanimljivo, to je kakvi su ti mladići bili. Evo sad ćemo vidjeti snimku nakon što ih je policija uhitila, kad izlaze iz veleposlanstva. Pa pogledajte koji je to idealizam. Evo, molim režiju, prilog Miro Barišić. Evo, tko se može sa ovakvim, kako bih rekao, danas je to kolokvijalno kaže, ovi su ludi, s ovima ne možeš krenuti u bilo kakav fajt. Kako se ne bi bojali ovakvih ljudi? Ne? Pa dobro, jesu, naravno su se bojali, ali jedno su tako bi mogli izdržati pod onim uvjetima, jer tamo nije bio nitko umiljen, recimo, od strane tih država gdje smo mi živjeli. Oni su bili tamo isto tako loše gledani kao i ovdje. Jesu li se bojili jugoslavijski agenti? Kada vidimo ovako nešto, ovi se ničega ne boje. Ovi su spremni, dakle, u svakom trenutku glavu zaletiti se na bilo koga, na bilo kakvu cijev, na bilo kakvu oštricu i zubima grkljan. A bez daljnjega, to su bili idealisti do kraja. Da. Idealisti koji su živjeli i sanjali stalno Hrvatsku državu. Da. I ja nikad neću zaboraviti kao mladi pravnik 1971. Imao sam čast upoznati u Beču hrvatskog političkog emigranta doktora Branka Jelića. I on mi je lijepo rekao tada, kad smo šetali oko Štefanskirhe, znaš, nikad bi zapamti jednu stvar. Hrvatska država će se roditi
spojem hrvatske emigracije, ali i vas u Hrvatskoj. Dok kod vas ne sazori ta ideja za hrvatskom državom, Hrvatske neće biti. Hvala budi dragom Bogu, sad ja tu ništa ne pretjeravam, niti ne idealiziram i nisam patetičan. Imali smo sreću da je čovjek koji je to na sjajan način, da tako kažem, objedinio, bio je dr. Franjo Tuđman kod stvaranja Hrvatske države. Da, svakako ideja je sazorila. I ti borci, pazite, ti ljudi koji su dolazili, ja znam i neki moji rođaci iz Amerike, kako su se iskazali na bojištu kad su došli i uključili se u osloboditeljski rat, svi su išli sa idealom za stvaranje Hrvatske države. To je bilo toliko snažno, toliko jako u njima. To je naprosto nastupila jedna erupcija u htjenju da se zadovolje svi snovi naših predaka da Hrvatska država bude stvorena. Svakako 90. je sazrela ideja Hrvatske države, međutim, je li možda u međuvremenu ona nekako prezrela? Evo sad ćemo čuti kolegu Marka Markovića, imamo ga na telefonskoj liniji. Halo, kolega Marković, je li se čujemo? Čujemo se, dobro večer, pozdrav vama, pozdrav gostima u studiju. Dobro večer. Kolega Markoviću, vi ste nešto zadnjih dana pisali o tome kako iz državnog odvjetništva susjedne nam Bosne i Hercegovine dolaze nekakve delegacije u arhive državnog odvjetništva Republike Hrvatske i tamo nešto fotokopiraju, skupljaju dokumente sa nekakvim čudnim ciljevima. Hoćete nam to samo kratko objasniti našim gledateljima o čemu se radi? Ukratko, radi se o protokolu koji su prije dvije godine potpisale Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine, a cilj je istraga ratnih zločina na teritoriju i jedne i druge države, i Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Međutim, ono što je važno je da je država Bosna i Hercegovina, a riječ je dakle o državi koja uključuje ne samo Hrvatsko-Bošnjačku federaciju, nego cijelu državu, uključivo ERS, pokrenula je istraga protiv više od 100 časnika Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, a Republika Hrvatska nije ni u temeljima pokrenula nijedan postupak za utvrđivanje počinitelja ratnih zločina protiv Republike Hrvatske. A znamo da je najveći broj agresije i vojske i više stotina tisuća granata na Republiku Hrvatsku ispaljeno s teritorija Bosne i Hercegovine i da su zapovjednici koji su prevodili agresiju na Republiku Hrvatsku danas državljani Bosne i Hercegovine. Kolega Marković, imate li ideju uopće koji bi mogao biti razlog zašto hrvatske vlasti tako elegantno i galantno dozvoljavaju susjednoj državi njihovim nekakvim istražiteljima da kopaju po našim arhivima i zbog čega dakle ta bosansko-hercegovačka delegacija skuplja te dokumente? Što se to sprema u Bosni i Hercegovini onda? Dok se slušao vaše goste u studiju kad su govorili o pobjedi u Domovinskom ratu i strahu da bi nakon rata mogli u miru izgubiti ono što smo se borili, sjetio se i današnjeg posjeta branitelja koji prosjedi u Savskoj, koji su bili kod kardinala gospodina Bozanića. I imamo na dijelu ovo što se događa u Hrvatskoj da imamo ponovno zajedno branitelje, crkvu i narod na jednoj strani i da imamo političku elitu i vlast na drugoj strani koju taj narod i branitelji sve manje zanimaju. Ono što se može potencijalno dogoditi, što bi mogla biti vrlo velika opasnost za državu Hrvatsku, ako se dogodi da presuda koja je nepravomoćna u Hagu postane pravomoćna, postoji mogućnost velika da se otvori veliki broj istraga protiv ne samo časnika Hrvatskog vijeća obrane, nego časnika Hrvatske vojske koji su bili temeljem sporazuma ili na drugi način poslani da brane hrvatski narod i interes hrvatskog naroda na području Bosne i Hercegovine. A nova opasnost je da se u kaznenom postupku protiv Republike Hrvatske temeljem tih presuda pokušava tražiti velika ratna odšteta. Evo, gospodin Olović kao ugled odvjetnik može čak komentirati te stvari da su nakon prvostupanjske presude generalima Markaču i Gotovini hrvatski sudovi bili zatrpani velikim brojem zahtjeva za odštetu očekujući, dakle od Srba i onih koji su izbjegli iz Republike Hrvatske, očekujući da će i priželjkujući da će za prvostupanjska presuda postati pravomoćna i da će oni sve ono što su eventualno izgubili tijekom agresije na Hrvatsku moći naplatiti. A kako se ponašaju sudovi u Hrvatskoj i koliki broj odšteta je Republika Hrvatska isplatila prema bivšim državljanima Republike Hrvatske i oni koji sudjelovali u agresiji, ne treba ni posjećati da bi takav ishod za Hrvatsku mogao biti vrlo realan. Znači, u Bosni i Hercegovini se po svemu sudeći sprema jedna nova serija optužnica protiv
hrvatskih časnika ili časnika iz Hrvatskog vijeća obrane? Ne samo da se sprema, one su već na djelu. Veliki broj optužnica je pripremljen, napisan i provodi se veliki broj istraga. I to zahvaljujući Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske? Zahvaljujući prije svega Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske i o tome bi Hrvatska država i hrvatska vlast trebala razgovarati o tome što je sve potpisao gospodin Mladen Bajić. Dobro, kolega Marković, hvala vam lijepo na vašem javljenju. Evo, ovo je zanimljiva činjenica. Gospodin Štegul, hoćete komentirati? Ovo je isto dobar primjer, a kao i mnogo drugih stvari što se događa u Hrvatskoj i odnosi sa Srbijom i općenito sve skupa. To je sve skupa jedan jako snažan znak da se još uvijek radi u tim strukturama kosovskim, udbaškim, na tome da se razvodni i uništi državotvorna svijest Hrvatske. Jer oni to zovu hrvatski nacionalizam. Oni strahuju od hrvatskog nacionalizma, jer onda oni tu smatraju da će morati odgovarati za nešto što su oni inače uvijek radili, a radili su uvijek protiv volje hrvatskog naroda. Jer su stvarali državu koju hrvatski narod nije želio. A čini se da jedan dio ove vlasti baš tu državu ne vodi u pravcu nekakve ostvarenja države koju će hrvatski narod htjeti, a čini se da ona sve polagano i ide u pravcu možda i nekakvih novih. Pa upravo to. Asocijacija, ne? Naravno, baš to je problem. Što se Hrvatsku vodi u tom smjeru opet otkud smo i došli. Da. I to su možda ovi dečki u Savskoj, jedni od njih koji su to najprije primijetili gdje to ide. Da. Taj protokol na koji se poziva gospodin Marković, ako je potpisan od strane Bajića, je neegzistentan. Zašto? Zato jer je gospodin Bajić nije ovlašten. Ne. Ja hoću reći da se to da poništi. Znate, nije to sveta krava. Ono što je Bajić eventualno potpisao, ja se ograđujem, ja to nisam vidio, ali protokol kojim on potpisuje i odriče se suverenosti i nadležnosti nad kaznenim progonom i to stavlja u ruke druge države, u ovom slučaju Bosne i Hercegovine, je znak veleizdaje. Dakle, drugim riječima, ukoliko je on to potpisao, taj dokument, taj protokol, valja, ponovno govorim, pokrenut postupak protiv gospodina Bajića i taj protokol staviti van snage radi zaštite hrvatskih nacionalnih interesa i na koncu konca nečeg što se zove i u znanosti je poznato kao povijesna distanca. Drugim riječima, tim materijalima može raspolagati samo hrvatska država i hrvatska država će poduzeti protiv svakog onog koji je počinio ili postoji osnovana sumnja da je počinio kazneno djelo, pa tako i ratni zločin, ali u okviru svoje jurisdikcije, svoje nadležnosti. A ovakovo natezanje i stvaranje banane države od strane Bajića niti ne čudi kad znamo da je gospodin Bajić direktno išao referirati određene državne tajne u američku ambasadu. Prema tome, to su stvari koje su vrlo ozbiljne u hrvatskoj državi, to tim više što je operativna moć državnog odvjetnika sa po novom zakonotvorstvu vrlo velika. On je praktički, ga se ne može niti kontrolirati, niti... Ako on išao podnositi izvještaj u američko veleposlanstvo, šta ono? Je li on američki špijun onda? Da, naravno da je. Ne mora biti na plaći. To je kažnjivo, pretpostavljam. To je pretpostavljam kažnjivo za državnog dužnosnika tog ranga da bude američki špijun. I ako je Hrvatska imala snage izvest na optuženičku klupu predsjednika hrvatske vlade, ne vidim zašto štiti kao medvjeda u brlogu gospodina Bajića. Ako je tome tako da se potpisuju protokoli koji su u direktnoj suprotnosti, molim, ja se ograđujem, sa Ustavom Republike Hrvatske i sa Zakonom o državnom odvjetništvu. Ne? Imamo gledatelja na telefonu. Koliko je to još uvijek jadna država i koliko smo daleko od države, možda 20% od država još uvijek, je to činjenica da imaju političku sada snagu još uvijek takvu da mogu predložiti Bajića da bude sudac Ustavnog suda. Samo neće postati... Ali to je samo po sebi ima indikacije da oni... Naravno. Političko je ruglo to. Za sad baš ne ide, zabija se, čini se autogolove u tim nekakvim povremenim
polujavnim istupima. Imamo na telefonu gledatelje. Pa, halo, čujemo li se? Čujemo. Dobro vam večer i lijepi pozdrav. Dobro večer, izvolite. Ja bi vaše goste, spomenuo bih gospodina Glavaša, Brodarca, generala Bobetka i ostale, ali to je već skupa puno toga prošlo i ja bih sada postavio jedno svježe pitanje gdje se radi o protivnarodnoj volji koju ova vlast sada ponovo želi provesti, pa bih molio vaše goste da mi odgovore na to jedno pitanje. A to je pitanje nakon što se u Beogradu pali hrvatska zastava barjak sa državnim grbom. U Zagrebu vlast donosi, na primjer, propis kojim želi spaliti hrvatski grb sa hrvatskih registarskih oznaka. Pa nije li to protunarodna volja upravo na tragu ovoga svega što smo pričali? Dobro, hvala na vaše pitanje. Evo, imamo li još nekog na telefonu? Halo? Dobro večer, gospodinu svima pozdrav. Dobro večer. Budite kraći malo, gospođo. Brzo pitanje. Zar nije simptomatično da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović nije htjela u svojoj prisezi izgovoriti riječ Republika Hrvatska, nego je prisegnula jedna nedefinirana republika? Ok, hvala na našem javljenju. Hoćete komentirati ovo što su naši gledatelji? Recimo ove pločice. Da, da. To je samo još jedan znak njihove borbe da se razvodnjava hrvatsku nacionalnu svijest. To je jedan mali možda znak, ali je vrlo indikativan. Mm-hmm. Da, hoćete vi, gospodine Olović, dakle, paljenje zastave, skidanje grba sa registarskih tablica. Koliko je god gnjusno postupanje ovog radikala Vojislava Šešelja sa paljenjem zastave, ali s druge strane ja to smatram da je to dobro da hrvatske glave vide koje su one strane Drine i Une. Znate, da vide s kim mi to imamo kontakte, to tim više što ponovno naglašavam, nije Vojislav Šešelj sam. Vrhuška koja je na vlasti i predsjednik vlade i predsjednik države su pripadnici njegovog četničkog pokreta. I prema tome, ljudi kad su im davali glas, a glasali su za njih, praktički su glasali za četničku državu, to što su za četničke glavešine. A to što su oni se u međuvremenu okupali, umili i sada glume demokrate, čuvaj se darova koje i Danajci donose. Mislim, nije teško je to danas pojmit, ali je dobro da se vide, da Hrvati vide kakvi su to naši susjedi i što to oni čine. Nije on usamljen primjer, nije on sam, to iza njega stoji velika većina srpskog naroda. Nažalost. Hoćete komentirati ovu drugu gledateljicu za prisegu gospođe Grabar-Kitarović? Ne, gospođa Grabar-Kitarović je dala kompletnu prisegu u smislu zakona koju je trebala dati. Dobro. Evo, da završimo onda na kraju smo emisije. Zapravo, cijela stvar na neki način počiva na toj nevjerodostojnosti tog jednog pravosudnog mehanizma u Hrvatskoj. Od s jedne strane i DORH-a, s druge strane čini se da je dio sudstva naprosto dozvoljava neke stvari, neka proizvoljna tumačenja pojedinih zakonskih odredbi, gdje onda se stvara jedna pravna nesigurnost, počeva od nekih najnižih razina prekršajnih situacija do onda nekih daleko kompliciranijih gdje su u pitanju i veći ulozi, prije svega mislim na poslovne. Kako tome stati na kraju? U osnovu, evo, vi ste dakle bili, dio ste tog jednog sustava. Koliko u tom sustavu je ostalo tog nekakvog bivšeg jugoslavenskog komunističkog kadra koji onda možda po nekoj pretpostavci na neki način to vuče u jednu drugu stranu. Pa gledajte, zapravo. Sigurno da je ostalo. Sigurno da je jedan dio ljudi koji nisu niti lojalni hrvatskim zakonima, niti hrvatskoj državi. Ni zakonima, ni državi. Sigurno da to postoji, kao što postoji u svim drugim društvenim segmentima. Nije pravosuđe samo za sebe. Sve ono što postoji u društvu kao cjelini postoji vam i u hrvatskom pravosuđu. Jel? Dobro, evo, na kraju smo emisije. Hvala vam lijepo na gostovanju. Imam još jednu kratku obavijest samo da pročitam. Sutra u 19 sati, dvorana Tribine grada Kaptol 27, predstavljanje knjige Mladena Pavkovića, Veljko Marić, Nisam kriv, drugo dopunjeno izdanje. Evo, dragi gledatelji, ako ste u mogućnosti, sutra u 19, dvorana Kaptol.
Poštovani gledatelji, to je bilo sve za večeras. Gledajte nas na Facebook stranici Markov trg. Neću više stavljati bar ne večeras demografske poruke, da nas ne bi bilo previše. Gledajte nas ponovo za tjedan dana i to je bilo sve u današnjoj priči. Laku noć.